Pozdrav svima u današnjem video receptu pokazat ću vam kako da pripremite šampitu bez špinovanog šećera. Ukoliko volite šampitu, a mrzi vas ili ne znate napraviti špinovani šećer, ovaj recept je bar za vas. Pa u nastavku pogledajte kako ja spremim šampitu. Za početak bit će nam potrebno 8 jaja od kojih ćemo odvojiti žumanca od bjelanaca. Žumanca će nam trebati za biskvit, a bjelanca za šaum. Za ovaj recept trebate se držati tačno mjeri. U žumanca dodajmo 8 kašika šećera s tim da kašika mora imati 15 grama. Ukoliko nemate e, kašiku od 15 grama, onda molim vas vagajte. To jest, u žumanca dodajte 120 grama šećera. Ja sam ovdje e, kašikom dodavala ulje i Mlijeko. Zbog toga mi je kora ispala onako malo deblja nego što treba, nisam vagala. I zbog toga sam napomenula u videu da kašiku koji koristite za ovo mora imati 15 grama. Dodate 120 ml ulja, 120 ml mlijeka, 120 grama brašna i na vrh noža praška za pecivo. Zatim sve sastojke sjediniti. Nakon što sjedinite sastojke za biskvit, uzmite jedan pleh koji je umjera 24 puta 24, te obložite ka papirem za pečenje ili u mom slučaju uh, alufolijom. Ne dodavajte ulja, zatim biskvit prespite u pleh, poravnajte i pecite na 180 stepeni, uključeni gornji i donji grijači, oko 10 minuta. Zatim u 8 bjelanaca dodajemo 24 kašike šećera. Ukoliko koristite vagu, onda 360 grama šećera. Dodajemo sok od pola limuna i dva vanilin šećera. Ponovo da napomenem da kašika koju koristite mora imati 15 grama. Ukoliko ne imate kašiku, onda molim vas vagajte. Zatim će nam biti potrebna i jedna šerpica u koju ćemo nasuti vodu da ne dodiruju ovu staklenu činiju. I preporuka za rađenje ovog šauma jeste da koristite staklenu činiju. Nakon što stavimo činiju na šerpicu, smanjite jačinu ringle, znači da vam onako polako voda kuha. Ja sam smanjila od 6 na 3. Potrebno je ovako mutiti oko desetak minuta. Biskvit je već pečen i ostavite ga da se ohladi a mi se vraćamo šaumu. Nakon 7 do 8 minuta pogledajte kako je se stvorila od gore bijela pjena. Kako ćete znati da je vaš šaum spreman za dalji rad? Koristite vaš prst. Dobro operite ruke i zatim stavite prst u ovu smjesu. Kada tek stavite, a ne pomjerate prst, smjesa će biti onako kao hladna. Kada ovako pomirite prst, vidjet ćete onako malo da će biti topla smjesa. Nakon 10 minuta skinuti sa pare te umutiti oko desetak minuta ovaj šaum. Evo ja sam uključila i štopercu da vidite. Ja sam mutila tačno 10 minuta i na kraju šaum je ispao super. Samo još jedan put da napomenem da ukoliko nemate staklene ili keramičke posude i morate koristiti limenu, onda je lim onako malo tanji i brže se zagrije. Zbog toga ćete uh, jaja na pari kuhati 5 do 6 minuta. Znači kada stavite prst i kada pomjerite, onda onako malo bit će vam kao potoplo i tada ćete skinuti jaja sa pare. Evo, pogledajte kako sam ja umutila jaja, znači jako su čvrsta. I sada prelazimo na biskvit i da premažemo našu šampitu. Kao što sam napomenula u videu na početku, kora mi jeste ispala malo deblja, inače bude skroz tanka, ali nema veze. Sada ćemo na ovu koru nanijeti naš šaum. Pogledajte samo kako je lijep i nekako presijeva se. Još jedna dobra stvar kod ove šampite je što i nakon dva dana šaum ne, otpus, ne otpusti onu svoju vodu, to jeste onu tekućinu kao kad radite sa špinovanim šećerom. Ovaj šaum ispusti tek toliko tekućine iz sebe da onako dobije kora neku blagu vlažnost i kada jedete topi se u ustima. Nakon dva dana... Također, šaun ostaje isti kao i kada ste ga tek nanijeli. Znači, nema da se smanji kao što je slučaj u šampitama sa špinovanim šećerom. E, ovo je za mene jedan od najboljih recepata i koji god probao ovu šampitu rekao je da je super. Pa eto, ukoliko se i vama sviđa ovaj recept, pišite mi u komentarima. Lajkujte, lajkujte video, ne zaboravite video podijeliti sa svojim prijateljima da i oni naprave ovu šampitu pa možda vas i pozovu. Na kraju ću samo ukrasiti ovu šampitu onako sa kašikom jer šampita je sama po sebi jako lijepa tako da <laughs> ja ne znam koju drugu dekoraciju da se uradi što se tiče ove šampite. U nastavku videa možete pogledati kako sam je od gore uh, ukrasila. Jedno pominjem za da šampitu ne možete bolje ukrasti nego što ona sama izgleda. Znači ovako ćemo samo praviti po njoj uh, nakon suzice. I to je to. Zatim ćemo je ostaviti u frižideru da se prohladi oko 20 do 30 minuta. Ne trebaju više. Zatim je možete poslužiti. Pošto je bila noć kada sam ja pravila ovu šampitu, a moji nisu mogli čekati do jutra jer nisam mogla da snimim, bio je mrak i nije mi bila dobra rasvjeta. Oni su tražili da im siječem šampitu, stoga ostalo je ovo pola. I eto, ukoliko vam se sviđa, ostavite like, komentašite i nemojte zaboraviti video podijeliti sa svojim prijateljima. Zapratite me i na instagramu donja crta Emiramis. I naravno pište mi ispod kako vam se sviđa. A do sljedećeg videa. Ćao!